Ovaj ste plakat vjerojatno već vidjeli i stoji tamo mjesec dana. I uvodna riječ je upravo o tome da budemo sol, svjetlo i da, evo, pročitat ćemo Matej 5.16, neka tako i vaše svjetlo svjetli pred ljudima, da vide vaša dobra djela, te slave vašeg Oca koji je na nebu. Isus traži da budemo sol, da budemo svjetlo. To nešto znači, to nije neka puka teorija, to je poslušnost na djelu. I onda on kaže u tim recima, na vaše svjetlo treba zasjati ljudima, da se ostvari ono za što u stvari mi molimo i za što nadam se živimo. Da djela ljubavi proslave Oca Nebeskog i da to ljudi vide. Ne da se mi hvalimo i šepirimo s time kako smo mi dobri i činimo dobra djela, nego da ukažemo sa našim životom, s time da smo hodajuća reklama, da Bog jest i da ih usmjerimo ka Kristu. Pa evo, i kroz ovaj jedan aspekt danas, naše molitve, pa i ovaj video, reći ću vam sada za vas koji ne znate ili niste pratili na engleskom, stajalo je tu zapisano da svake 2 sekunde bude jedno siroće, jedno dijete ostane bez roditelja samo u svijetu. Svake 2 sekunde. U svijetu u kojem živimo ima oko 143 milijuna. Zamislite taj broj. Zamislite jedno nezbrinuto, zapušteno dijete, napušteno. A zamislite 143 milijuna. 2 milijuna nove takve djece je svake godine. Svake godine. Svakih 14 sekundi samo od AIDS-a. Mi o AIDS-u puno ne pričamo. Mislim da ima još 1-2 knjige o tome, ne znam, negdje smo nabavili, ali čini mi se niko to ne čita. To je pošast koja uništava milijune ljudi u Africi, u Aziji, nešto i u Latinskoj Americi. O tome se ne priča, ali pogledajte statistiku. Svakih 14 sekundi jedno dijete ostane zato što su roditelji umrli i nema načina kako da se zbrinu. I pitanje je bilo i u tom videu, tko će se za njih pobrinuti? Tko će nešto poduzeti? Što će se moći poduzeti? Dakako, mi možemo prije svega moliti za djecu, na to smo pozvani, ali isto tako i podržati, možda neki mogu usvojiti ili udomiti. Vi znate da naša sestra Eva Husak, ona je godinama, već desetljećima sada radila u takvom jednom plemenitom smjeru. Naš brat Vlado Hobla je dobio i nagradu državnu ove godine, ako ste pratili, jer je on tu pokazao jednu veliku plemenitost i doista veliko srce i on i cijela obitelj. I ovo na kraju je bio citat gdje stoji: biti neželjen, nevoljen, nezbrinut i zaboravljen od svih je teško, ali to je veća glad i siromaštvo od onoga kada nemaš što jesti. I tek oni koji su to prošli mogu to razumjeti. Bogu hvala, evo i mi imamo među nama neke dragocjene ljude kojima smo iskomunicirali u neko vrijeme tu ljubav Božju. I oni su se Bogu odazvali i shvatili i prihvatili činjenicu da nisu sami na svijetu, nego su voljeni, prihvaćeni i uvaženi i od Gospodina i od njegove crkve. I Bogu hvala, zato i tu poruku trebamo i dalje prenositi i tu poruku trebamo živjeti. Tko, koliko i kako može. Pa evo, na početku ovog bogoslužja volio bih da i ustanemo i da molimo upravo za tu djecu. Možda je to vama bezlično, jer evo, ganutljivo je pogledati sliku nekog djeteta, ali vam možda ne znači puno tih 143 milijuna
Jel da, kad možda ne znate iz blizine, mi koji putujemo više po svijetu, tim nekim zemljama je nevjerojatno vidjeti kako i sustavi ne brinu i kako dijete gotovo umire na cesti. Postoje neki filmovi poznati o tome i dobro je da imamo sentiment i pozornost, jer i tako se Gospodinu služi. Ja bih volio da sada netko tko ima na srcu moli i usmjeri pozornost, evo i svih nas, da blagoslovimo. 1000 je djece takve u Hrvatskoj, nešto malo preko 1000 godina, nešto više od 1000 ljudi. I znamo da naš sustav je poprilično dobar i u Europi to dosta dobro funkcionira, ali nemojmo zaboraviti 143 milijuna djece. Gospod nas čuje. Čini nam se, sad smo na molitvi pročitali ono, molite i primit ćete, kucajte, tražite. Što to Bogu znači? Što to nama znači? Pa nešto duhovnom svijetu sigurno znači, jer moramo osvijestiti da smo ovdje sa svrhom i razlogom. I da svaka čaša i hladne vode u Kristovo ime nešto znači. Pa evo, neka znači Gospodinu, a i nama i ova molitva. Dvoje ljudi ću zamoliti. Tko ima na srcu, evo, povedite nas upravo za ovo.
smo i kao crkva poduzimali u tom smjeru ponešto prošlih godina i možda možemo ponovno preko nekih humanitarnih organizacija. To ne košta jako puno i možemo i sa konkretnim imenom i prezimenom usvojiti nekog malog Afrikanca ili iz nekog drugog područja svijeta i stati uz to dijete na godinu dana ili dvije i na takav način sasvim konkretno pripomoći. Evo, danas je misijska nedjelja i to je dio misije također i različitih aspekata misijskog djelovanja. Sa nama je brat i biskup Crkve Božje, Lazar Kovačević, njega dovoljno dobro, vjerujem, znadete. On će nam donijeti i poruku iz Božje riječi. Ja bih želio da i čestitamo onima koji su imali rođendane ovih dana i neka vas Gospodin blagoslovi izobilno. I oni koji idu na vjeronauk nakon 15 minuta, djeca koja su s nama i dobro da su s nama dok Gospodina slavimo i njemu pjevamo, onda će poći u svoje razrede. Hajde da evo i Gospodinu iskažemo čast i slavu kroz hvalospjeve i kroz ove naše zajedničke pjesme. Dobro jutro. Dobro jutro, crkva. Ne znam kako se vi jutros osjećate i kakvi ste vi jutros pred Bogom, ali ja sam jutros molio za čisto srce, jer on je svet, a ja nisam. I ja sam grešan. I zamolite ga kroz ovu pjesmu s nama i molite za čisto srce. Molite da vas Isus svom svetom krvlju očisti i opere. Amen. Čisto srce daj mi, Gospode, i obnovi duh postojan u meni. Čisto srce daj mi, Gospode, i obnovi duh postojan u meni. Ne odbaci me od svoga lica Bože, duha svoje yeah.
svojeg me oduzmi mi. Radost spasenja u srce stani mi i obnovi duh postojan u meni. I obnovi duh postojan u meni. Bože, ovoga jutra te molimo da nam daš čisto srce, da opereš svaki naš grijeh, svaku prljavštinu koju imamo u sebi, Gospode. Želimo ti služiti i želimo te ljubiti čistoga srca, Gospode. Obnoviti duh postojan koji je u nama, Gospode. Molimo te da iz dana u dana rastemo u tebi i da te štujemo i da te obožavamo cijelog i čistog srca, Bože. Zahvaljujemo ti, Bože, na svemu što nam daješ. Zahvaljujemo ti, Bože, što mi znamo da u svakoj borbi, u svakom problemu, u svakoj kušnji ti si s nama i ti si iznad svega, Gospode. I molimo te da nas ispuniš ljubavlju, radošću i mirom, Gospode. Hvala ti za radost spasenja koju si nam dao. Veličamo te i slavimo te ovoga jutra. U svim borbama ti si moj mir, kada slomljen sam, snagu daješ mi, ti snaga si i ljubav sva i život moj, moja radost, moja utjeha. Slavim tvoju divnu milost i pjevam slava Gospodu mom. Slava Gospodu mom. Je doba je i ljubi nas, on je predivan, Gospod moj. U svim borbama ti si moj mir, kada slomljen sam, snagu daješ mi, snaga si i ljubav sva i život moj, moja radost, moja utjeha. Slavim tvoju divnu milost i pjevam, pjevam slava Gospodu moj. Slava Gospodu moj, jer doba je i milosti i ljubi nas, on je predivan, Gospod moj. Pjevam slava Gospodu moj, slava Gospodu moj. I ljubi nas, on je predivan, Gospod moj. Jer dobar je i milosti, i ljubi nas, on je predivan, Gospod moj. Gospode, predivan si i
iako imamo borbe, ti si rekao da ćeš biti s nama. I hvala ti na tome, Gospode, i hvala ti za dječicu, hvala ti što ih čuvaš. Ne daj da odu od tebe, Bože. Ne daj da odu od tebe, Gospode, jer ti ne opominješ bez razloga i postoji razlog, Gospode, zašto si nam rekao mnoge stvari. I molim te, sačuvaj dječicu, sačuvaj ih danas na vjeronauku, molim te za njih. Sačuvaj, Gospode, u svakodnevnom životu i oni su naše blago, Gospode, i ti ih ljubiš i voliš. Molim te, proslavi se i u njihovim životima i daj da od malih nogu tvoju riječ govore i da siju sjeme, Gospode, za kraljevstvo tvoje. U Isusovo ime te molim. Amen. Sada ćemo otpjevati jednu dječju pjesmu za dječicu, pa pjevajte s nama. Isus ljubi malene, za djecu se brine on, jer crven, žu, crni, bijel, dragi, oni svi su njem. Isus ljubi malu dječicu svijeta. Isus ljubi malene, za djecu se brine on, jer crven, žu, crni, bijel, dragi, oni svi su njem. Isus ljubi malu dječicu svijeta. Isus ljubi malu dječicu, za djecu se brine on, jer se žutju bijel, dragi, oni svi su njen. Isus ljubi malu dječicu svijeta, Isus ljubi malu dječicu svijeta. Amen i slava mu.
Pjesmu prikupit ćemo dobrovoljni prilog. Vjerujem, Sinu Božjemu.
zauzmete vaša mjesta. Pročitat ćemo još jedan tekst o djeci koje nas trebaju, a potom onda poslušati propoved od najavljenog gosta. Marina? Beta. Djeca koja nas trebaju. Zaokupljeni svojim svakodnevnim brigama, možda nismo ni svjesni da negdje blizu nas žive djeca koja su lišena svoje najveće potrebe, roditeljske skrbi. U Hrvatskoj ih se ukupno ima oko 3500, kojih oko 1000 živi u dječjim domovima. Neka od te djece svoje su roditelje izgubila nesretnim slučajem, no veliki je broj onih čiji su roditelji živi, ali se ne mogu ili ne žele brinuti o njima. Priča o djeci bez roditeljske skrbi stara je koliko i priča o ljudskom društvu. U prošlosti su takva djeca bila ostavljena na milost i nemilost ulice, pa je jedan od velikih blagodati razvoja društva uspostavljanje institucija koje brinu o siročadi na temelju zakona koji ih štite. Nažalost, ovaj sustav u mnogim državama nije dovoljno razvijen, zbog čega su djeca koja prose, rade u ropskim uvjetima ili su predmet trgovine velika mrlja na savjesti čovječanstva. Hrvatska spada među uređenije zemlje, pa većina smatra da su djeca bez roditeljske skrbi kod nas adekvatno zbrinuta. No, je li tome doista tako? Jesu li smještajem u dječje domove zadovoljene potrebe te djece? Neke svakako jesu, poput hrane, odjeće, higijene, stanovanja i školskog obrazovanja. Imamo razloga vjerovati da su im čak i potrebe za ljubavlju do neke mjere zadovoljene, pošto u takvim domovima pretežno rade djelatnici koji su svoje zvanje i odabrali sućuti prema njima. Ipak, je li dijete koje nikad nije imalo iskustva s kupovanjem i podmirivanjem kućanskih troškova spremno za samostalni život? Može li se ono razviti u konstruktivnog i odgovornog člana šire društvene zajednice, ako je ta zajednica cijelo djetinjstvo za njega bila tek nepoznati vanjski svijet od kojega su ga čuvali zidovi institucije? I konačno ono najvažnije, hoće li djeca koja nikada izbliza nisu vidjela primjer obitelji jednoga dana biti sposobna zasnovati svoju obitelj? Ako želimo biti iskreni, lako ćemo zaključiti da neke od temeljnih ljudskih potreba poput pripadnosti, vrijednosti, identiteta u dječjim domovima teško mogu biti zadovoljene. Zato će zamjenska obitelj uvijek biti bolje rješenje za djecu koja je primarna bila uskraćena. Nesavršeni zamjenski roditelji možda nisu socijalni stručnjaci, školovani pedagozi ili iskustveni psiholozi, ali će biti najbliži slici mame i tate za kojima svako dijete žudi. Jedino u obitelji koja ga prihvaća, dijete može dobiti toliko potreban osjećaj da nekome pripada. Jedino u obitelji u kojoj se od malih nogu susreće sa svim praktičnim životnim situacijama, dijete može biti pripremljeno za realan život. Zato kao društvo moramo paziti da prepuštanjem zbrinjavanja siročadi institucijama takve djece ne stvorimo trajne socijalne invalide. Možemo li u tome što god i sami pomoći, svakako, postanimo udomitelji. Otvorimo svoje srce i svoj dom nekom djetetu kojega nema. Sve više se u društvu prepoznaje potreba za udomiteljima, pa je sve više poticaja od države, civilnog društva i UNICEF-a da se više bračnih parova, naročito mlađih, odluči za ovaj plemeniti poziv. Nažalost, unatoč mnogim naporima i poticajnim TV spotovima, odaziv je relativno skroman. Zašto je tome tako? Ljudi se možda boje da nisu dorasli ovom pozivu, ali je vjerojatno veći razlog bojazan da bi im neko novo i k tome još tuđe dijete moglo oduzeti nešto od udobnosti njihova života. Koji god od tih razloga bio presudan, zbog duhovnih vrijednosti koje ih vode, iskreni bi kršćani mogli biti odgovor koji društvo traži, koji djeca trebaju. Udomiteljstvo bi mogla biti neotkrivena privilegija svima koji su potaknuti Isusovom ljubavi prema djeci i svoj hod s Bogom razumiju kao misiju u stvaranju boljeg svijeta. A kako je u samoj srži biblijskog kršćanstva dopuštenje Bogu da nas na temelju svoje riječi stalno karakterno izgrađuje, većina je iskrenih kršćana samim time i pedagoški solidno opremljena za ovaj poziv.
Velika praktična prednost zbrinjavanja djece u kršćanskim obiteljima su njihove uzajamne povezanosti u živim crkvama. Pa uz zamjensku obitelj u takvoj sredini djeca mogu dobiti brojne rođake koji će svojim utjecajem obogatiti njihove živote. Uza sve to, predana kršćanska obitelj trebala bi biti i najsigurnije mjesto u kojem bi spasiteljska ljubav Isusa Krista mogla ispuniti njihovu konačnu potrebu, potrebu za vječnim životom. A upravo će takva djeca tu ljubav moći najbolje razumjeti jer ih je ona provela od bolnog iskustva neželjenog siročeta do preplavajućeg doživlja Božjeg djeteta s najvećom mogućom vrijednošću i pripadnošću. A kako to uvijek bio kod Boga, udomljavanje neće donijeti samo blagodat djeci u potrebi, nego možda još više i samim udomiteljima. Naime, prema onome što nam Jakov u svojoj poslanici piše da se čisto i neokaljano bogosluže sastoji brizi za sirote, udomljavanje pruža dragocjenu prigodu da svoj duhovni život izrazimo u važnoj praktičnoj potrebi. Što više, s obzirom da smo svi koji smo prihvatili Isusa Krista i sami dobili privilegiju da postanemo djeca Božja, a da smo prema Efežanima 2 od 3. retka do 7. svi prethodno bili siročadi djeca srdžbe, zašto ne bismo nešto slično učinili onima koji su i po kriterijima ovoga svijeta siročad, ponekad čak i djeca srdžbe? U prošlosti je crkva tu potrebu smatrala svojom obavezom, pa bi u vrijeme antike nezbrinuta djeca svoju jedinu šansu često pronašla u kršćanskim obiteljima. Kako se razvijala socijalna država, crkva je s vremenom prestala smatrati to svojim pozivom, no ako vjerujemo da nas Bog poziva da se vratimo na izvore kršćanstva i budemo inspirirani životom prvih kršćana, možda bismo isto trebali učiniti u pogledu udomiteljstva. A ako smo spremni na to se odvažiti, nemojmo sumnjati da će nas Bog zato i bogato nagraditi. Nije li i sam Isus rekao, zaista, kažem vam, meni ste učinili koliko ste učinili jednomu od ove moje najmanje braće. Gospodin Isus, koji daruje radost i mir, bio sa svima nama. I narod gospodnji izgovara, amen. Tako neka nam bude i pod ovom prilikom susreta. Sestre i braćo, s radošću sve vas na ovo nedjelju jutro pozdravljam i osobito zahvaljujem bratu Damiru, pastoru ove crkve i predsjedniku EPC-a u Hrvatskoj na povjerenju i pozivu da danas do podne budem ovdje. Radujem se da sam s vama. Dok sam slušao ove predrage pjesme, htio bih reći hvala vama zbore. Fantastično. Njegujemo one pjesme koje zovemo i duhovnim himnama. Ja sam uživao u svim pjesmama, osobito u posljednjoj, koja je ispovjed vjere. I onda prakticiramo, ima vas lijepi broj sestara i braće. Braća krenu sa onim, vjerujem. Onda se sestre pridruže, vjerujem. Pa onda opet izmjena, sestre, braća, a onda svi zajedno, vjerujem komu? Sinu Božijemu, blagoslovljeno bilo ime njegovo. Po Kristu, gospodinu našemu, donosim vam pozdrav domaće zajednice i Vukovara, Tordinaca, gdje obično služim, pa i negdje šire dalje. Ali evo, privilegija je da mogu danas primiti i pozdrave Vijeća Crkve Božje za Istočnu Europu. Mi smo u dva navrata, u petak i sinoć, negdje Poljska, Češka, Mađarska, eto i nas Hrvatska, negdje se pridružujemo ovamo, onamo, ali i u ovom redu, barem u ovoj organizacijskoj misli pripadamo, pa dolje do Makedonije i Bliskog Istoka. To je bilo popriličan broj ljudi i onda na zaključku molili smo za prilike u kome se sada nalazimo i
regionalni nadglednik, neki od vas ga znadete, dakako domaći pastor, pastor svakako ga dobro pozna, Jonathan Augustin, je u ime tog zajedništva rekao, sutra smo negdje gdje je još uvijek moguće, u prilikama u koje je moguće, izravno imati susret, prenesite naše pozdrave. Pa evo i sa te razine pozdrav Bratskoj sestrinskoj crkvi EPC-u ovdje u Osijeku i u našoj zemlji. Pridružio bi se kratko prije nego što uronimo u riječ evanđelja, spomenu na nedjelju za djecu u potrebi. Većina vas pozna moga mlađeg sina Davida Kovačevića. Mislim da sam ovdje vidio njegovog kolegu profesora, njemu također pozdravi njegovoj obitelji. Godinama unazad, to je bilo negdje 85. moja obitelj je stigla u Tordince. Bio sam na drugom mjestu, ali neću sa cijelu povijest. Našli smo se i negdje vrlo brzo ostvarujete kontakte i među susjedima bila je tada djevojčica Down sindrom, nekoliko godina starije od Davida. I zanimljivo, vrlo brzo je to dijete otpočelo dolaziti k nama. Prvom prilikom, iznenađeni ste, drugačije malo izgleda, ali to je dijete iz susjedstva. I ona od prvog dana imala je mjesto gdje je odredila sjesti. Došla je sutra, došla je preko sutra. Moja supruga prva je reagirala u onoj empatiji i emociji mame, obitelji, a onda smo i svi zajedno. I ona bi, odlazeći sa osmijehom, otišla. Naravno, to je njezina obitelj pratila. I nedugo, tjedan dana, evo njezinog tate. I on dođe i kaže, dragi susjedi, došli ste ovdje k nama u Tordince. Evo, došao sam vas i pozdraviti, ali nešto posebno. Hvala vam da imate i malo mjesto za moju Bilju. Tako ju je zvao, Biljana. Molim vas, donijela nam je kući osmijeh. Ona je ispunjena kada dođe iz posjete k vama, kada dođe kući. Možete li ju nastaviti primati? Svjedočim vam ovdje kao sluga gospodnji. Nastavili smo to sve, kroz sve godine, jer prije 3 godine mi smo bili, rekli, doviđenja u vječnosti. Ljudi sa Down sindromom odlaze ranije. Ali ona je povukla i svog tatu. Tata je došao u crkvu. Tata je bio sa darom pjevanja. Rado je pjevao u našem zboru, već i kao stariji čovjek. Pa i tati njezinom s kojim smo zajedno rekli Bilji doviđenja, rekli smo doviđenja. Što vam hoću reći s obzirom na poticaj, i hvala pastoru i vama koji ste progovarali o nedjelji za djecu u potrebi. Ako promišljamo roditeljski, obiteljski, ne možemo ostati bez osvrta na potrebite. To je služba crkve. I eto, mali doprinos ovom spomenu i u crkvi Osječkoj, da ne zaboravimo one oko sebe. Samo jedan mali isječak, možda se neko propitkuje, a što bih ja mogao u tomu? S ovog vijeća i sastanka je bilo jedna središnja rečenica i onda zaključujemo ovaj dio. Tamo gdje jesi, sa onim što imaš, čini što možeš, a Bog će učiniti sve drugo. Ponovit ću jer je ovo dragocjeno. Tamo gdje jesi, u okolnostima u koje mi maleni ne možemo mijenjati, sa onim što imaš, čini što možeš, a Bog veliki će činiti sve ostalo.
Dragocjeno je i danas osvrnuti se na konstantu. Konstanta u svim njenama je snaga Božje riječi, draga sestro, brate i dragi prijatelji, možda koji ste ovdje. Brat pastor, pozivajući me, spomenuje i misijska je nedjelja. Molio sam, promišljao i onda mi je došao tekst Matejevog evanđelja, 11. poglavlje. Čitat ćemo jedan odjeljak, 2-6. Tamo nalazimo upit koga držim smjerodavnim i mjerodavnim, kako bi rekao naš dragi rektor Petar Kuzmić, i prilike naše danas to traže. Naime, tamo je upit, i to je moja tema, jesi li ti onaj koji ima doći ili drugog da čekamo? Pa hajmo otvoriti sveta pisma kojih imate, čitat ćemo zajedno ovaj odjeljak. Ponovit ću, Evanđelje po Mateju, 11. poglavlje, 2-6. U prijevodu koga imam, a to je Biblija Plus, stoji ovako pisano u Kristovo ime. Kad je Ivan u tamnici čuo o Kristovu djelovanju, posla dvojicu svojih učenika da ga upitaju: jesi li ti onaj koji treba doći ili da drugoga čekamo? Isus im odgovori: idite i javite Ivanu što čujete i vidite. Slijepi vide, hromi hodaju, gubavi se čiste, gluhi čuju, mrtvi ustaju, siromašnima se navješćuje evanđelje, blago onome koji se ne sablazni u meni. Riječ je to Gospodnja. Amen. Drage sestre i braćo, u vremenu smo velikih promjena. I kada izgovorimo tu sintagmu velike promjene, dolazi nam puno toga na misli. Propadaju ideologije koje su se činile snažnima, otporne na tijek vremena, ali nažalost po čitavom planetu prekrajaju se međe granice. Zadnje što znademo, ne možemo ni tu ostati ravnodušni, jer imamo iskustvo, prošli smo, odmakli smo dijelom od tih ratnih zbivanja, ali sada u žiži Nagorno Karabah, Armenija, Azerbajdžan. Pa onda možemo nabrojiti klimatološke promjene. Ovo najbliže nama, koronavirus. Što je s ljudskim rodom? Ljudski rod se osjeća nesigurnim, zbunjenim, zabrinutim. I ovaj isti evanđelist Matej bilježi ili daje analizu takvog stanja, pa veli: vidjevši mnoštvo, govori o analizi Kristovoj, sažali se nad njima jer bijahu klonuli i raštrkani kao ovce bez pastira. Mi smo radili kroz ove dvije večeri analizu, znate li koliko je klonulih u ovome vremenu? I naši psiholozi ovdje u Hrvatskoj progovaraju o vrlo tužnom, posljedničnom, u smislu straha. Psihosomatskih je puno tjeskoba i tegoba. Ali čujmo zajedno danas ujutro. Božja riječ ne gubi na snazi. Ona ostaje čvrsta, ona je konstanta. Ona daje svjetlost kroz tijek povijesti i raznih mjena i promjenjivih događaja. Valja osluškivati što kaže riječ, jer ćete vi imati puno glasova, pa čak i među najbližima: joj, ma nije ovo ništa, do drugog paradoksa, to je strah i trepet. Reći ću vam sa zahvalom Bogu, ja sam prije jedno mjesec i pol, možda nešto više, trebao putovati na jednu konferenciju, i da biste putovali van, pastor to zna, referentni centar da idete preko granice je ovdje u Osijeku za test koronavirusa. Čovjek koji je meni najbliži, tajnik crkve, sa mnom, poslije moje supruge najbliži,
dobivši test, on je negativan. Sestre i braćo, a meni je bilo pozitivan. Ja sam dobivši uvečer putem maila, pitao se, čekaj malo, što je ovo, kako pozitivan? Nisam imao nikakvih simptoma i nisam se sjetio ko bi to meni prenio tu nevolju, je li? Pa sam se sjetio, 30.9. bio jedan zadnji skup, pozivaju me u Vukovarsko-srijemskoj županiji, pa i šire, na više mjesta gdje se polažu vijenci, gdje je spomen na žrtve Domovinskog rata. I tamo je bio najveći skup, 100 ljudi najmanje. Pa sam to spomenuo, joj, pustite to, koga imate bliže? I onda sam spomenuo mog tajnika, taj mi je nabirao, e, njegov broj telefona dajte. Tako da je on ostao zajedno sa mnom. Ja sam bio u izolaciji, a on je bio u samoizolaciji. Znate vi o tome. I onda sam mislio, gospoda, šta ću ja sad raditi ovih 10 dana? Naravno, vi možete online, telefonima, drugim, koliko god. Kad gle čuda, doživim prvi udar temperature, i to ne baš male. Nisam ju htio niti mjeriti. A onda se dogodio za 2-3 dana drugi udar, vrlo visok. I onda sam osjetio krajnje ozbiljnu situaciju. Znate što sam radio? Neće vam savjetovati, nema još uvijek lijeka, nemate injekcija. Ja ustanem iz svog kreveta, podignem ruke, kao što sam to sad uživao u pjesmama i podizao ruke, kažem, Gospode Isuse, ja sam ovdje izoliran, ali tko me može izolirati od tebe? Koja bolest? Koja nevolja? Koja glad? Puno puta kao pastor sam citirao Pavla, slugu tvojega. I ja sad ovog trenutka ispovijedam da me ništa od tebe ne može rastaviti. Trebaš li ova usta? Trebaš li ruke? Trebaš li noge? Evo me. I sad te molim, udijeli mi milost tvoga zahvata. Dok ovo govorim, moram vam reći da sam jučer primio vijest da moj prethodnik, jedan makedonski kolega, Pavle Ginovski, on je bio i ovdje, ne znam da li ga se on sjeća. Brate, Damir je crkvo, jučer je preminuo. Spomenuli su koronavirus. Imao je čast, i ja sam imao čast, i općenit ordinač koji u Vukovaru i negdje, čak se vozio u službenim automobilima ove zemlje, to mu je bilo upriličeno. Danas više nema brata Pavla među nama hodajući. Ovo govorim o ozbiljnosti za koju je napomenuo i brat pastor s početka. Držimo se određenih mjera koje je netko spomenuo, ali iznad svih tih mjera, ono što je konstantna, Bog je vječni. Blagoslovljeno ime njegovo. I u mojoj krizi, nastavit ću tamo, ustao sam pored svog kreveta, rekao, Gospode, sad, puno puta sam za druge molio, sad, dohvati i mene. Kao što stojim pred vama, prošlo je 5-6 minuta. Ja imam šogora koji je keramičar. I tog trenutka, kao kad se lomi, vidim brata, bavi se i građevinskim pričama, kao kad se lome pločice. Na jednom je taj kraš se čuo. Ja sam ga audio čuo. Iz moga tijela je izišla ta temperatura, nekakva slabost koja je bila. Na jednom počeo sam šetati i onda je došlo da uskliknem, blagoslovljeno bilo ime Isusa. I od tog trenutka, bilo još 4-5 dana, ja više nisam imao nikakvih problema s temperaturom, niti bilo čime. Puno susreta je bilo diljem Hrvatske, puno službi, već sam učinio i nekoliko službi ukopa. I evo me danas ovdje. Vjerujem da postoji konstanta kojoj se treba utjecati pojedinac, obitelj, crkva i društvo u kome živimo.
I ovo pitanje, jesi li ti onaj koji ima doći, nekog drugog da čekam. Koliko je ovo važno? Bože riječ u snazi Duha Svetoga progovara i danas. I ljudskom rodu utemeljuje vjeru u Isusa iz Nazareta. Jer u njemu ćemo, objava je to Svetog pisma, naći tu blaženu nadu kroz ovo danas i jednom za svu vječnost. I ja volim iznova izgovoriti, blagoslovljeno bilo ime njegovo. Njemu, gospodinu Isusu, možete uputiti pitanja, čak i ovo jutro, koja bi se uzdizala iz vašeg srca i pred tajnom života i pred tajnom smrti. Upit Ivana Krstitelja želimo danas promišljati s uvjerenjem da odgovor koga će gospodin Isus poslati i tebi osobno, tvoje obitelji, pitanjima i crkve, danas pa i društva, ne može prevariti, neće razočarati. I poput Ivana Krstitelja, valja biti spreman primiti taj odgovor. Zašto ova priča o Ivanu i njegovom upitu? Jer gledano kalendarski, sestre i braćo i draga crkvo, mi smo u kraju ovog mjeseca sa spomenom pred blagdanskog razdoblja. Dakle, adventa, adventsko vrijeme, dolazi blagdan kada će cijeli puk i hrvatski, kršćanski, se spomenuti rođenja gospoda Isusa Krista. Valja promišljati upravo kroz to pitanje koje su učenici Ivanovi, posjetivši ga u zatvoru, prenijeli gospodinu. Jesi li ti onaj koga treba iščekivati? Jer mi ćemo, iako možda u drugačijem i dinamici i obliku, imati spomen, možda će sad već polako krenuti nekakve svječice unatoč pandemiji koja jest. Ne znam kak će naš gradonačelnik zagrebački reći o adventu koga ste imali svi prilike vidjeti u Zagrebu. Ali navedenim upitom Ivan pokreće pitanja kroz cijelu povijest na ovamo, pa i nama. Tko jest doista Isus iz Nazareta? Njegova uloga, njegovo poslanje. Čuj dobro danas ujutro, sestro i brate, jesi li doista promislio što, odnosno tko on jest za ljudsku povijest, za povijest čovjeka? Pripada li on samo krugu nekih sličnih koji su se kroz povijest pojavljivali i koji su se identificirali sa nositeljima spasenskog ljudskom rodu, ili je on netko osobit? Mi živimo danas u religijskom pluralizmu i u mnoštvu onih koji se pojavljuju kao određene mesije, nedostaje imena, nećemo ih spomenuti, ali izdvajam. Je li Isus iz Nazareta doista istinski put spasenja? Željno očekivani mesija, ovisi li o njemu tvoj sadašnji i vječni život? Je li valjano njemu povjeriti, u njega se pouzdati u ukupnosti svog bića, u duhu, duši i tijelu? Nisu ovo samo nekakva intelektualna ili akademska pitanja. Ova pitanja određuju te u izboru i u odluci koju ti donosiš dok si u proputovanju ovim svijetom. Jer kad se okice zaklope, uvjeren sam, nema više promjene i mogućnosti prelaska iz nekakvog međuprostora, pa će onda Sveti Petar ključevima zaklepetati, pa će se vrata konačno otvoriti. Ne. Danas i ovdje, sad je vaša i moja prilika. Stoga, molili smo i molim i sam da kroz čitanu riječ i uranjujući ovaj tekst, Duh Sveti
otvori do kraja naš um i srce i da se naše biće odredi u činjenici potpuno bez ikakvog ograde ili presedana, kakav je moj osobni odnos prema njemu, Isusu iz Nazareta. Tko je on za mene? Jeste se pitali? Iskreno. Čitani tekst nas poučava da osoba Ivana Krstitelja bio je spreman poslati upit, a onda i primiti odgovor. To je način komunikacije, neobičan. Pa ću ja pitati, da li si danas ujutro komunicirao s njim? Ovo je važno. Možda možemo pogledati nekog bližnjeg, svoju suprugu, ima i onih koji nemaju, ili svoga supruga, svoju djecu. A dođe vam trenutak kada je djeca prknu, pa onda ostanete sami. Kome ćeš uputiti pitanje? Ovdje je to temeljno pitanje o identitetu tvog hoda danas, ponovit ću jednu za vječnost. I hajmo malo, za identitet Ivana Krstitelja, koji šalje upit, svjedoče sva četiri evanđelja. Posebice svjedoči tekst proroka Izaije. On je glasnik, on je glas. On je pozivao, ovo je jako važno u njegovom promišljanju i slanju pitanja, jesi li ti onaj kojima dođe? Dakle, Izaija je još navještao da će biti glasnik koji će progovarati o onom koji dolazi, biti mu priprava u dolasku. U djelima apostolskim, među ostalim u spisima židovske povijesti, pisac Josip Flavije, to su židovske starine, on kao povjesničar promišlja o ulozi, o popularnosti čak Ivana Krstitelja. Živio je na razmeđi Starog i Novog Zavjeta i doista svojom službom, djelovanjem, označio je jedan prijelaz iz onoga vremena židovskog mesijanskog iščekivanja u ostvarenje tog mesijanskog i eskatološkog. Zadaća njegova, njegovo značenje umanjivalo se s obzirom na stvarnost navještaja da je došao onaj koji je trebao doći. I malo nas može čuditi ovo pitanje kada se našao u specifičnosti uvjeta svojih u zatvoru zbog vrlo jasnog izričaja prema Herodu i njegovoj priči, čitajte to evanđelje, jesi li ti onaj koji ima doći? Sam je govorio, dolazi jači od njega, čak navijestio taj koji dolazi, krstit će vas Duhom Svetim i ognjem. Zašto Ivan postavlja pitanje koje s jedne strane, možemo reći, sadrži sumnje? Neki sa teološkim promišljanjem idu dalje pa kažu čak osporavanja. Zašto to Ivan radi? Ako je Isus iz Nazareta onaj koji je imao doći, pa nisi li ga ti, Ivane, tamo na rijeci Jordanskoj oslovio jaganjac Boži koji uzima grijehe svijeta? Ali gledajte, njegova situacija je bila specifična i on kao da je iz svog osobnog onda propitkivao, gdje je sad spasitelj, osloboditelj? Možemo s jedne strane razmišljati, pomoćnik u ovom trenutku. Pa kao što sam i sam u priči korone rekao, gdje si Gospode, ne može me ništa izolirati od tebe. Ovdje je nešto dragocjeno što danas možemo učiti. Uvijek treba svoje biće otvoriti za komunikaciju sa onim koji jest nepromjenjiv. I s druge strane treba biti spreman prihvatiti odgovor koga će on uputiti biću tvome. I tu je važna smjernica za naše danas.
Što nas još Ivan uči? Dakle, Ivan se nije mirio s time da bi pitanja svoja poslao zakonoznancima, judaističkim teolozima, ili da kažemo, nije se mirio s tim da čuje javno mnjenje. I mi danas kod nekakvih situacija, pa čak i oko ovoga, osluškujemo, jedni kažu jedno, drugi treće, ljudi se nekad povuku za javni mnjenje. Čak i onaj najbliži može ti dati krivi smjer kretanja. On želi izravno komunikaciju. I danas u misijskoj nedjelji za tebe, draga sestro i brate, dragi prijatelju, primjer Ivanov je dragocjen, da u svim okolnostima izravno dođeš onomu tko je konstanta i tko kroz sva previranja ima najbolje. To me ohrabruje da je valjano, neodgodivo otvarati se tom dijalogu. Pa kroz ovo vas podsjećam na prve stranice Svetog pisma, kada je prvi čovjek ušao u raskorak. Je li gospodin zatajio u komunikaciji? Ne. On zapravo i otvara tu komunikaciju. I želim kroz ovu priču i danas da podne doviknuti. On te i očekuje da ga pozdraviš. On i očekuje da s njim razgovaraš. Jer je Adamu doviknuo, Adame, gdje si? I tu otvara komunikaciju. Koliko, možete li se sjetiti koliko je evanđeoskih predodžbi o dijalogu gospodina Isusa sa onima koji dolaze k njemu u susret? Da li je nekomu zatvorio svoja vrata? Ne, nikome. Možda možeš danas reći, znam ovoga ili onoga, možda našeg pastora, pa njemu će naravno uvijek odgovoriti, ali meni. E da, baš tebi želi progovarati u tvojoj specifičnoj prilici. Ali je pitanje, jesi li mu ti se otvorio za komunikaciju? Prisjetite se Zakeja, Samarjanke, Nikodema. Prisjetite se one udovice koja dolazi kao stvorenje. Pokušala ići, imate danas u našem društvu oni koji će reći, a čujte, takva je, evo sada, postava jednostavno naše mise gdje imamo određenu liturgijsku priču. I ona je pokušala liturgijskom pričom židovskog ispovjedanja, pa je rekla, Isuse, sine Davidov, smiluj mi se. A gle, on šuti. Neće naučene obrasce, on traži srce te žene. I danas ujutro gospodin je zainteresiran za tebe, draga duša, za tvoje unutarnje biće, za tvoje strahove, iščekivanja, predodžbe. I onda kad mislimo da on i ne misli na nas, imamo i među nama oni koji kažu, a da, na mene, pa nije još evo kolike godine nije pomislio. Ne dajte se zbuniti, pustite javna mnjenja i razne govore. Gospodin te treba, draga duša, i ti njega trebaš. Gledajte, ispričao Zakeju samo na trenutak. Zakej je imao kompleks, razno razne, pa i mi smo sa kompleksima. I onda bježeći od mnoštva i zbog svog zanimanja i zbog svega drugoga, neću u te stvari duboko ulaziti, pa se tamo na nekako drvo potpeo da nikome ne smeta. Samo da vam otvori malo dublje um i biće. Silno mnoštvo ne može gospodina iz njegovog rasporeda maknuti. Dolazi točno pod to stablo. Znate li što Luka piše? Zakeju, danas mi valja biti u kući tvoje. Haleluja. U savršenom Božjem rasporedu si i ti, draga dušo. Pitanje je da li si se otvorila za svoj termin. Nema gužbi. Danas bolnice, pogledajte što se događa i tako dalje, neću duboko oko toga. Ko će na red? Imate
dugo, kod njega nitko neće čekati. Ne boj se. U savršeno vrijeme, na savršeni način on ti odgovara. Unatoč okolnostima u kojima se nalazio Ivan, on je dakle ušao u komunikaciju i to je dragocjeno. I dok idemo polako u sredinu ovog događaja i polako u zaključak, Ivan je doista primjer koji otvara vaše i moje biće. Jesi li spremna prihvatiti Kristov odgovor? Mogu okolnosti biti kakve god da jesu, ali ostani da čuješ taj odgovor i da snaga tog odgovora pokrene tvoje biće u onom pravom smjeru. Odgovor neće nedostajati. U početku sam rekao, neće ni razočarati. I to je radosna vijest. Da on ne uskraćuje svoga odgovora. I tu je ta utemeljena nada da nikomu i nigdje, pa niti nama, Gospodin neće zašutjeti. Odgovorio je Ivanovim učenicima i mi smo čitali navode Izaje, proroka, gdje Gospodin iz središta onoga što je činio i radio i kod samog svoga javnog djelovanja citirao ove riječi, on ih sad ovdje ponavlja. Pođite i javite Ivanu što ste vidjeti i čuti. Dva glagola. Slijepi progledaju, hromi hode, gubavi se čiste, gluhi čuju, mrtvi ustaju, siromasima se navješta evanđelje. I zaključak ovoga je, blago onome koji se ne sablazni nadamno. Odgovor ukazuje na ona djela koja svjedoče osobu Isusa iz Nazareta. I upravo djela koja on čini, starozavjetnije navještaj mesijanskog i spasenskog koga će Bog ponuditi u toj osobi. Sve se ostvarilo. Ostvaruje u Isusu iz Nazareta. I Gospod onda šaljući taj odgovor kao da hoće pomaknuti Ivana iz one priče u kojoj se on nalazi. Važne su ovdje riječi za nas. Blago onom tko se ne sablazni. Tko ne oklijeva da uđe u komunikaciju sa mnom da prihvati moj odgovor drugim riječima. Na Ivanu je bilo da se odluči. I Gospodin je dobro znao da se Ivan u svom srcu već davno odlučio za njega. Već kod krštenja, kao što smo rekli, izgovorio je jaganjac Boži koji uzima grijehe svijeta. I kada je došao odgovor Gospodina Isusa, sloboda koja je ušla u to biće, iako Ivan okovan u tamnici, on postaje slobodniji od Heroda koji je zatočio. Ivan je primio mir, bio je spreman na ono što mu je slijedilo da će njegov život biti zaključen. Čujte, vidite. Reći ću vam sada ovdje jedan primjer. Nemam ga zabilježeno, ali on mi je upravo sada došao. Kako valja osobi skrenuti pozornost. Ovaj događaj koji je bio nakon onog prvog dijela pandemije, negdje u zaključku 4., 5. mjesec, spomenuti tajnik David i ja obilazimo zajedno negdje neke koji su daleko ili sami. Pa tako u Okučanima, u domu za skrb starih, nalazi se jedna draga sestra i neki od vas ste znali njezinu sestru po tijelu u Vinkovcima, Katicu Boću. Ovo je po tijelu i kasnije u naravi evanđelja, dakle je postala njezina sestra dvostruka, pa i naša. Njezino ime je Julka, još uvijek je tamo, u Okučanima u tom domu. I dakle, kad bi dolazili tamo, sestra Julka na svom krevetu, ovu našu staru duhovnu pjesmaricu, pjesme spasenja, Bibliju,
I uđete ona sa osmijehom. Kaže ona, ne znam ja pjevati, ali pjeva biće moje mome spasitelju. A u kutu, vrlo brzo sam i zapamtio ime te drage druge žene, ime Anica, to je ime moje majke, još moja majka još uvijek hodajuća među nama. Brzo sam je zapamtio. Njezina faca je bila potpuno drugačija, bez nade, bez života. Svaki puta kad bi došli. I mi smo polako pokušali prenijeti one vrijednosti kojima smo dolazili i Julki. I gledajte, posebno u tom zaključku, četvrti, početkom petkog, Duh Sveti je pokrenuo moje biće, okrenuti se toj ženi. Onda smo mi ušli unutra, pozdravili i vidio sam ju doista tužno. I pitao prvo nju, gospođo Anice, zašto ste takvi? Ona je prvo odmaknula rukom, a onda rekao, znate šta, niko me ne voli, moja situacija je jako teška. Nisu me posjetili moji dugo, a vi tu dolazite. Ovoj vašoj sestri, kako ona navijestila. I tog trenutka moj pogled odlazi, to je fantastični dom, poprilično košta. Gledajte, kao oni stari kreveti, onda imate tamo ono, stari Slavonci će znati, zaklenica. I gore je više kipića koje kakvih posložila. Ja joj velim, pa evo imate ove gore ovdje, pa vjerojatno ste s njima u nekoj svezi. I čujte dobro što je rekla. To je sad važno, ona dva glagola koje sam spomenuo, vidjeti, čuti. Kaže ona, ma oni su vam gluhi, ti ništa ne čuju, ma i ne vide oni. Čekajte malo, pa držite ih tu. I ona počne plakati. Ovo vam je fantastična priča. Ja kažem, onda je, gospođo Anica, jeste vidjeli kako s Julkom molimo, prima priječest, hoćete li da se sad pomolimo njemu, gospodu Isusu za vas? Pa, dobro, i dok se ona odlučuje, a ona vam je imala na zaklanici kreveta, ovoj drugoj, torbu nekako, i velim ja, dajte mi tu torbu pa ću vam ići kupiti kilogram mira, preko puta je trgovina. Kaže ona, pa ne možete kupiti mir. A dobro, kilogram radosti ću vam kupiti. Malo sam hinio dok nije došlo u zaključak. Kaže ona, pa ne možete. Nedostaje vam mir, radost. Nedostaje snage života tom biću. I ona sklopi svoje ruke i kaže, hoćete li se pomoliti za mene, sa mnom? Ja trebam taj mir. Ja trebam tu radost, trebam taj odgovor, niko mi ga ne može dati. Mi smo se pomolili za tu dragu ženu. Zašto vam ovo govorim? Jer za još jedno kratko vrijeme, u sljedećem mjesecu, David, hvala, ja smo ponovo išli. I mi ulazimo u tu sobu, kod krevet prazan. I pitamo mi Julku, a Julka ponovo čita Sveto pismo, pjeva. Pa Julka, pa gdje je susjeda tvoja? Otišla je, veli ona. Pa otišla na terapiju nešto? Ma ne, otišla je. Otišla. Završila je svoju priču životnu. Razumijete li o čemu u zaključku želim skrenuti vašu pozornost? Mi smo ovdje svi u proputovanju. Postoji vrijeme kada možeš poslati upit i kada može doći odgovor. Jer, tko zna koliko je dana naših. Valjano je i dragocjeno otvoriti svoje srce, vjerovati da nam evanđelja svjedoče, da on iz Nazareta, sin je čovječi i sin Boži. Ponovit ću ono svoje blagoslovljeno bilo ime njegovo. On je slao izravan upit, što vi kažete, tko ja jesam? Sjećate se one objave koja dolazi iz usta Petrovih. Ti si Krist, sin Boga živoga, Krist pomazanik. Njegove božanske naravi, sestre i braćo, bili su svjesni i nečastivi duhovi koji su opsjedali ljude. Sjećate se, Marko evanđelist bilježi iz usta povik jednog čovjeka došao. Što ti imaš s nama, Isuse Nazarečane, Nazarečaninu?
došao si nas uništiti, znamo da si svetac Boži. Nečastivi ga tako naziva. Židovski narod imao priliku prepoznati u njemu nešto daleko drugačije samo od rabina. Pa evo, spomenuti jedan Nikodem je ispovijedao, znamo da si od Boga došao, jer nitko ne može činiti. Dakle, vidjeli su i čuli ono što ti činiš ako Bog nije s njim. Ja? Divili su se, ali nisu otvorili svoje srce, nisu mu vjerovali da je on lice Oca Nebeskoga, lice milosrđa i ponude onoga božanskog zahvata. Nažalost. Zato ovome našemu danas, u zaključku ove poruke, jesi li razmislio tko je taj koji je došao, koji ima ponovo doći? Zašto se spominje riječ sablazan? Razočarati se, odbaciti. Neću duboko ulaziti u etimologiju te teološke riječi, ali valja imati na umu da u svjetlu križa, u svjetlu smrti i uskrsnuća gospodinova, punina je objave koja je posvjedočena svetim pismima i osobom njegovom. I hajdemo sebe i danas otvoriti njemu, doći sa svim svojim pitanjima, s punim povjerenjem, sa činjenicom da ono što je apostol Petar tamo izgovorio, pod nebom nema drugog imena u kome je moguće naše spasenje i pravi odgovori osim u njemu. Vjeru. Stoga, blago tebi, ako slobodno od predrasuda i nekakvih svojih stavova gradiš na njemu, gradiš u njemu, gradiš s njim. On je onaj koji je došao s aspekta pogleda unazad, mi idemo, ponovit ću sada, i u cilju kalendarske objave, spomenut će se, ali on je onaj koji ponovo dolazi, sestre i braćo, kršćanin, vjernik i crkva. Ona je svjesna, neće situacija biti lakša, bit će teže, ali za nas ono najbolje dolazi, dolazi kralj slave, dolazi gospodar gospodara, dolazi onaj koji ima sve za tebe danas i jednom u vječnosti. Ne daj se odmaknuti od te istine. Ono što crkva danas treba dok uzvikuje Maranata, dođi gospode Isuse, ostati vjernim svjedokom da on iz Nazareta je sin Boži, sin čovječi, spasitelj svega svijeta, vašim moj spasitelj. To je poruka koju ponesite danas. Dijelite ju sa onima koji su oko vas. Dijelite ju sa bližnjima. I vidjet ćemo i usta i srca drugih koji će ispovijedati Isus Krist, spasitelj je svijeta, ali i moj spasitelj. Imaš li nekoga koga želiš vidjeti spašeni? Pa neka ta snaga Duha Svetoga pokreće u nama ovu istinu. Budi svjedok njegovog odgovora i njegovog dodira svojima najbližima. Čuli ste, puno stvari ste vidjeli, ponesite to kao što je Isus rekao da učenici Ivanovi Ivanu prenesu. Neka vas gospodin blagoslovi, izobilno umnoži, sačuva kroz ovo vrijeme pandemije vas, vaše najbliže, crkvu svoju. Ostanimo koliko god je moguće zajedno. Ima ono što nečastivi hoće. Pazite, priča maske i svega, to je priča jedne socijalizacije, da nam se to uzme, razmaknuti od ba. Nasuprot, gledajte, 3 stoljeća, prva crkva, sve je bilo zajedno, bez obzira na okolnosti. Nastojite sačuvati zajedništvo, jedinstvo Duha Gospodnjega, istina evanđelja koja je obravljena u Isusu Kristu. I najbolje tek dolazi, jer dolazi kralj slave. I reći će, dragi, vjerni slugo, hodi u radost gospodara svojega. Neka vas dragi Bog blagoslovi. Amen. Blago onome tko se ne pokoleba. Zahvaljujemo na ovoj poruci. Pastoru Kovačeviću šaljemo i pozdrave u Tordince, Antin, Vukovar, gdje ide i služi.
Bogu zahvaljujemo i za vašu podršku kroz molitvu. Dobili smo izvješća da oni za koje smo molili su dobro i bolje. Sestra naša Rahela je imala operaciju. Molili smo za nju srijedu i sve u redu. Ona je sada već sasvim dobro ili puno bolje. Sestra Anka je puno bolje. Evo vidimo i brata Zvonka koji je među nama. Za njega smo molili usrdno i on je dobro. I nastavimo tako. Moliti, njegovati ovo zajedništvo, kako već rečeno, i Gospodina slaviti, misleći i na one slabe, poput nezbrinute djece i mnogih drugih. Naše sljedeće bogoslužje je u srijedu 18 sati. Do tada neka je mir Kristov sa svima nama i snaga njegova duha. Amen.